bitno zapravo da preveniramo HPV s obzirom da je to danas jako učestala zapravo pojava. I evo ovim putem pozivam sve mlade da dođu i da se cijepe u prvom prilikom. Hvala. Ja sam Petra Galić. Marko, će se tu sad uvisam? Može. Ja sam Petra Galić, ja sam studentica druge godine medicine u Osijeku. Evo, ja se još nisam cijepila, ali namjeravam idući tjedan ići. Većina mog društva se cijepila, ali ovaj ostatak ide sa mnom, tako da želimo podržati i podići savjest podići svijest o prevenciji bolesti kao što su rak, odnosno HPV. Hvala, hvala. Spašava našu djecu. Evo, definitivno, ja ću svog sina cijepiti. Odlično, to je to. Kratko, jasno, hvala. Javno zdravstveno gledajući, cijepljenje svih vrsta je napravilo revoluciju u medicinskom svijetu na način da je značajno i poboljšalo kvalitetu života i spriječilo incidenciju mnogih bolesti i smrtnih ishoda. Tako i cijepljenje protiv HPV-a je jedna u nizu dostignuća medicine koje trebamo svima preporučiti da koriste. Mene žalosti kad dolazimo u situaciju da moramo objašnjavati dobrobiti onoga što je znanost pokazala kao dobro i što preporučava da se
koristi u svijetu. Tako i evo sa svoje strane i kao pedijatra i nekoga ko javno zdravstveno djeluje, ja pozivam sve one koji su u prilici kad im dođe po kalendaru cijepljenja, odnosno da se cijepe i na taj način evo, učine svoju kvalitetu života boljom i preveniraju bolesti koje ovo cijepljivo može prevenirati, odnosno smanjiti incidenciju, a istraživanju svijetu su pokazala da može. Hvala ti, Zika. Check it out.